Komorniče, jesu li došli svi pozvani? Da, mislim pa Otvaraj, komorniče. Kako je to moguće? Provjerio sam. To je mljekar za cijelo. To nije mljekar. Nemoguće. Pardon, oprostite, moram proći. Ljupka je, zar ne? Kraljica prolazi. Pardon. Rogers, tko je to? Poznaješ je? Ne znam. Znam da ti se on povjerava. Tko je to? A nikad je nisam vidio. Iako doista dosta nalikuje na nju. To je nemoguće. Je li? Brinuo sam se i zamalo... Morala sam doći. U redu, brzi će odvući krokodile, imaš prednost i idi prema rupi. Ako je pronađem i ako me ne pojedu, onda ću uspjeti. Ma ne brini, brzi će dojuriti u pomoć. Gospodin Munja će dojuriti. To je plan. Sad mi je puno lakše. Ispruži se. Kako se dam nagovoriti? Dobro. Oštro zubi, debelo košci, uhvatite me. Savršeno. Dobro, mjesta, pozor, sad. Brže. Kreni, Žambo, juri u smrt. Ajde, pužu. Puž! Što veliš? Bob? Spašavam vas, gospođice! Aha, to je signal! Sada je vrijeme da konačno uvježbam ronjenje. Odneka se crve! Može malo tijela meša! Dobro je za srce! Idemo! Hvala, Žambob. Kad ovo završi, dobit ćeš poljubac. Juhu! Što? Što je sad? Makni se! Što radiš? Makni se! Reći ću vam kad idemo. Za prijatelje brže. Hajde, Odet! Odet, nekako si mi... Zapravo, ne znam, ali drugačija.
Ne brini. Poslije ovog sve će biti drugačije. Da, naravno. Rogers, molim te, zaustavi glazbu. Kraljevi i kraljice, dame i gospodo, majko, moram nešto objaviti. Našao sam nevjestu. Ne, Derek, ne, to je trik! Upoznajte buduću kraljicu ove zemlje. Kao dokaz svoje ljubavi, zaklinjem se da ću prekršiti sve zakletve. Zakletva jača od svih moći. Pred vama i cijelim svijetom. Zaklinjem se na vječnu ljubav mojoj Odeti.